Dobar dan, ja sam Matea i danas na pregledu imamo ovaj prekrasan primjerak Honda Civic iz 2018. godine sa 63.000 km. Vozilo pokreće 1.6 dizelski motor snage 88 kW, odnosno 120 konjskih snaga. Od dodatne opreme na vozilu bih izdvojila prednje parking senzore, zimske gume na aluminijskim felgama, zatamljena stražnja stakla, zadnje parking senzore te kameru za parkiranje unatrag. Ovo vozilo na sebi nema vidljivih oštećenja. Što se tiče unutrašnjosti vozila, vozilo ima Elegance paket opreme, što znači da vozilo posjeduje navigaciju. Također od opreme bih izdvojila električno podesive isklopive retrovizore, sva 4 podizača stakala, kožni multifunkcionalni volan, 6-stupanjski mjenjač, manualni te veliki dodirni ekran. Što se tiče zadnje klupe, na zadnjoj klupi se također nalazi naslon za ruku te kopče za Isofix kako biste mogli sigurno pričvrstiti dječju autosjedalicu. Prtljažni prostor je doista velik te bi u njega moglo stati doista puno stvari. Što se tiče ovo vozilo je iznimno ekonomično s obzirom na svoj 1.6 dizelski motor te je idealno kao i gradski auto, no međutim je idealan i za duže putovanje te može poslužiti kao obiteljsko vozilo s obzirom da je kompaktan, ali ima jako puno mjesta. Također vas pozivam da vozilo dođete pogledati u živo te odradite probnu vožnju. Ovo vozilo možete financirati putem Neostara, putem leasinga sa 0% učešća. Pogledajte i ostalu ponudu naših vozila. Srdačan pozdrav!